I došlo je u hadisu, koga bilježi Ibn Šejbe i bilježi ga također Ibn Hibban u svome sahihu, da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao primjer ili kaže kada se vjernik stavi u kabur, sa njim idu u kabur njegova djela. Kod glave mu bude namaz, sa desne njegove strane bude post, sa lijeve strane bude zekat. A kod strane sa koje je spušten u kabur, tako se kaže u hadisu, to je sa strane gdje su noge. Jer mejit kada se spusta u kabur, treba ga spustiti sa strane, znači gdje mu ostaju noge. Sa suprotne strane gdje će biti šta? Ko? Glava, je li tako? Znači kada se spusta, ovako se spusta u kabur i znači s te strane gdje su noge, bit će mu dobra djela. Od sedake, od spajanja rodbinskih veza i od svih drugih dobrih djela što je činio. Pa kada mu dođe kazna sa strane, s desne strane, kazat će post. Ma min qibeli madhal. Ne može odavde prići. Nemate ovdje šta tražiti. Nema ovdje kazne. Pokušaju sa lijeve strane, kaže zekijat, ma min qibeli madhal. Ni odavde ne možete. Pokušaju s stranu nogu, ni odavde nema. Strana glave je svakako zaštićena na najboljim dijelom. Pa će mu se učiniti da sunce zalazi na horizontu. Tako će mu se predstaviti kao da sunce zalazi. Pa će kazati, bit će upitan, ko je ovaj čovjek koji vam je poslan? Misleći na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa će on kazati, sačekajte da klanjam, da me ne prođe akšam, pa će vam onda odgovoriti ko je. Pa mu kažu, klanjat ćeš ti, ali prvo nam odgovori. Čovjekova duša, znači vjernička, bila vezana za namaz na ovome svijetu. I znao je da se mora klanjati, prije zalaska sunca, da je kindiju klanja. Znači, znao je da mora klanjati kindiju prije zalaska sunca, a nakon zalaska sunca da se klanja akšam. Pa je u kaburu ponio to svoje razmišljanje, dunjalučko sa sobom, da je zadužen u kaburu da klanja. Za razliku od ljudi koji, znači, nikada Allahu na seždu pali nisu. Koji nikad u džamiju ušao nije, u džamiju će možda ući da mu dženazu klanjaju ako bude napolju kišovito. A drugačije nikad džamije ne zna kako džamija izgleda iznutra.